Naša A reprezentacija što su napravili u zadnjih šest godina je nogometni fenomen. Um, imamo vođu Luka Modrić koje ja vjerujem da iako to se nikad ne može znati da takav igrač u sljedećih sto godina nema šansu da se rodi, ali je sve moguće. Daj Bože da, da prigređem jezik i da još da bude trojca ko, ko šta je Luka. Um, jednostavno, mi smo talentiran narod općenito imamo taj nešto u sebi nešto u sebi za taj uspjeha međutim ne znam koliko je naše društvo ova mlađa generacija ne znam koliko su više gladni